Hat Trick, jedni pregled sportskih događaja. Hat Trick, pobjede i porazi, rezultati i medalje. Sportska emisija Radio Banovine, utorkom u 13:45. Hat Trick. Prošli tjedan imali smo nogomet na tapeti, putovali smo čak do Velike Ludine pokraj Kutine. Sada ćemo do Velike Gorice, sve nešto veliko, i to ne točno do Velike Gorice, nego negdje blizu. Naime, sa mnom je danas Slaven Zgurić, trener judo kluba Kokica Novo Čiče. Dobar dan i dobrodošli u sportsku emisiju Hat Trick. Dobar dan. Judo, karate, wushu, jiu-jitsu, mnogi su, većina vjerujem, čuli za judo, no vjerujem također i da ne znaju previše o tom sportu, pa evo na samom početku, što je judo? Judo je borilački sport koji potječe iz Japana. To je drevni sport u Japanu, jako cijenjen i u Europi također. U Hrvatskoj sve više i više se djece bavi isto tako sa judom. Borilački sport u kojem sudjeluju i djevojčice i dječaci, jednako je pogodan i za jedne i za druge. U Hrvatskoj je od 1950. godine, mislim, su prvi počeci juda. U Velikoj Gorici je počeo preko judo kluba Pinki u kojem sam sam trenirao, pa kroz treniranje i dugogodišnje nekakav rad s tim klubom i suradnju sa trenerom, dogovorili smo se, to jest bila ideja da se judo proširi na sela, to jest malo oko grada, pa smo trener Stjepko i ja koji predsjednik našeg kluba u nekakvom dogovoru i u razmišljanju da bi u Novom Čiču, s obzirom da nije malo mjesto nego je sve veće i veće, ima sve više i više sadržaja, nema osim nogometa u biti za djecu ništa, ima sad i novu školu, da bi organizirali početak nekakve prve skupine judaša koji bi mogli učiti judo. Naravno uz pomoć trenera Ibrice Mušinovića iz judo kluba Pinki i uz njihovu veliku pomoć smo pokrenuli naš judo klub Kokice. Ja ću ipak proširiti malo pitanje, kako izgleda jedna judo borba? Judo borba izgleda na sljedeći način. Znači, prvo, prije svega i prvo i osnovno je poklon. Znači, u judu se poklanjamo, ne rukujemo se, nego se poklonimo jedan drugome, odajemo nekakvu čast da se borimo sa nekim. Nakon toga, judo, znate da je borilački sport u kojem nema udaraca, nego su dozvoljene samo tehnike bacanja, rušenja, poluga, gušenja, zahvata, držanja. U judu je pobjeda ako ste nekoga izbacili iz ravnoteže, bacili ga direktno na puna leđa, slično nešto kao u hrvanju, samo se možda malo drugačije boduje i koristimo kimono, pa nam je to taj kimono i ta odjeća nešto što nam koristi pri izvođenjima tehnika bacanja. Naravno, borbu možemo završiti na zahvat držanja, određeno vrijeme držimo protivnika u zahvatu držanja iz kojeg se on ne može izvući ili vidljivo da se ne može izvući, na taj način smo također pobijedili, kao naravno i poluge gušenja gdje protivnik sam predaje. Rekli ste da je ideja osnivanja judo kluba u Novom Čiču ponuda sadržaja mladima kroz ovih 7 godina i u sadašnje vrijeme, kakav je interes i koliko danas imate članova, kategorija i tako dalje? Pa interes je za sada još godinu kroz godinu sve, ajde mogu reći da je sve bolji i bolji, mada još i nije to ono što bi to u stvari moglo biti, još uvijek ima dosta djece kojima treba pokazivati, pa mi tako radimo i demonstracije svaku godinu po osnovnim školama, pokažemo, priključe nam se novi članovi, eto sad smo na nekakvom broju od 35 članova koji treniraju 3 puta na tjedan u prostorijama osnovne škole Novo Čiče. Ispočetka je to bio vatrogasni dom, pa iz vatrogasnog doma privatne neke lokacije, pa iz tih prostorija nogometnog kluba. I eto, od kad nam se otvorila nova škola, dobili smo priliku trenirati u novoj školi. I gdje pronalazite mlade? Jesu li to obavijesti po naselju ili idete po školi? Uglavnom, kroz demonstracije nešto kroz, eto, sada je u subotu noć borilačkih sportova, pa prošle godine smo nešto članova novih dobili i zbog te demonstracije koje smo odradili i pokazali pred svima, nešto kroz internetske stranice i naravno kroz, oglašavamo se kroz plakate, recimo s početkom školske godine krenemo u nekakav proces trenažni koji traje godinu dana, ideje i planove u toj godini da odradimo onak kako smo si zamislili. Recimo da smo upoznali judo kroz ovaj razgovor, a kako izgleda jedna sezona u tom sportu? Eto, na početku sezone ako krenemo, zavisi sad od kojeg uzrasta krećemo, da li krećemo od onih koji su početnici ili krećemo od onih koji već duže treniraju, ali recimo postavljaju se nekakvi kratkoročni, srednjoročni i dugoročni planovi u nekakvoj judoškoj sezoni. Sa početnicima naravno počeci, oni osnovni, to su padovi, da bi se mogli bacati moramo naučiti padove.
da bi se izbjegle ozljede moramo naučiti padove. To su nekakvi ono počeci i onda kroz nekakve osnovne tehnike najlakše, kroz nekakva kretanja, snalaženja u prostoru s onim malima, pa sve do onih koji su već veliki, koji već rade tehnike koje su za natjecanja i tako dalje. Pretpostavljam da za razliku od ovih pod navodnicima popularnih sportova, sezona se provodi kroz prvenstvo, da nemate ligu. Da, sezona se provodi, znači vrhunac nekakvog našeg ovog tipa treniranja džuda, kao što mi treniramo, je to prvenstvo Hrvatske koje počinje od uzrasta U14, a tek u tom uzrastu postoji prvenstvo Hrvatske ili tako nekako državno takmičenje za djecu, pa zatim U16, U18, U23 i tako dalje, to su već onda ovi veliki. Za ove mlađe postoje razno razna natjecanja, u okolici ih ima stvarno dosta, Zagreb ima dosta klubova i oko Zagreba ima dosta klubova, čak i naš ovaj sada županijski džuda savez u kojem smo i sami članovi, eto organizira svako malo, zove se na različita natjecanja, to sad u subotu imamo i Dugave natjecanje. Da, mi ovo snimamo prije tog natjecanja u Dugavama i nadam se da ćemo dobiti rezultate i podijeliti sa slušateljima. Kroz ovih 7 godina i razna prvenstva na kojima ste bile, kakvi su rezultati? Jeste li oscilirali, ide li to prema boljem? Pa ide svake godine prema boljem. U džudu imate malo stvar i da su uzrasti podijeljeni svake 2 godine, pa nekima onda je jedne godine budu među starijima, sljedeće godine upadnu kad su godinu dana možda malo mlađi, pa im je malo teže do medalje doći, ali uglavnom skoro na svakom natjecanju se vratimo sa nekoliko medalja, znači nije da nema medalja. Do koje godine osoba može džudati? Do kraja života. Znači džudom se možete baviti cijeli život, možda aktivno i natjecateljski do nekakve, ne znam, 30. godine, kasnije amaterski, ali se u judo može vježbati cijeli život i UNESCO je judo proglasio za kao sport najbolji za djecu do 18. godine ili čak do 23. Sa točno broj koji ne znam, ali uglavnom u Francuskoj je judo nakon nogometa drugi sport. Evo, vjerujem da su brojni roditelji čuli ovaj podatak. Naravno, roditelji su u igri i kada treba i putovati, vjerujem da nemate baš mogućnosti ići na neka daljnja putovanja i natjecanja. Da, uglavnom idemo na natjecanja koja su nam tu blizu, ima ih dosta, eto ja sam ih, čini mi se, prebrojao baš prošle godine koje smo si zacrtali na koje ćemo ići, to sve, ja mislim, jedno 15-ak, to znači otprilike svaki mjesec jedan, a nekada čak i dva, sezona natjecanja završava sa 6. mjesecom kad počinje i ferije, djeca se odmaraju, idu na more, već u 8. mjesecu opet počinju lagane pripreme za novu sezonu. Roditelji, što se tiče roditelja, što se tiče tih putovanja, roditelji puno pomažu u klubu, ja uvijek nastojim i gledam da roditelje što više uključimo i praksa kod nas svih trenera u džudu je da roditelje stalno uključujemo, da budu stalno s nama, da putuju s nama, idu na natjecanja, podržavaju svoje džudaše i svoje klince, da navijamo jedni za druge. A sad što se tiče daljnjih natjecanja, negdje putovanja, nekada nas malo financije sprečavaju da putujemo dalje. Znate i sami da je jednom roditelju osim puta, osim goriva, osim kotizacije za natjecanje, osim članarine i osim kako su danas vremena, da nekada je teško baš da se otputuje negdje dalje. Da, još ćemo malo o financijama i o džudu. Rekli ste da sada trenirate u školi, koliko često i osim što su troškovi u putovanjima, kakva je situacija sa opremom? Prve strunjiće smo se kupili recimo sami, to su bile ono prve strunjiće koje su bile malo lošije kvalitete, ali su bile dobre za početak i da mi pokažemo da znamo raditi judo i na takvim lošim strunjićama. Na kraju krajeva nijedan početak nije lagan, svaki početak je težak i to je normalno. S vremenom smo si prikupili nešto novaca, nešto smo dobili od županije, opet smo kupili nove strunjiće, eto ove godine nam je judo klub Pinki omogućio da jedan dio strunjića koje su oni trebali preuzeti su ih dali nama. To su totalno nove strunjače, 2x metar, strunjače su dosta skupe, a od ostale opreme koristimo spužve, znači debele strunjače na kojima radimo gimnastiku, u džudu ima puno gimnastike, koristimo nekakve lopte, koristimo trake za razvlačenje i koristimo, eto sad u novoj sportskoj dvorani, svu opremu i ono čime možemo trenirati u biti naš sport. Govoreći o treninzima, ne mogu djeca doći sama i skakutati po strunjačama, kakav je trenerski kadar u klubu? Osim mene, koji sam trener u klubu, imam još 2 trenera, trener Dino Kulić i trener Stjepko Pišov, njega sam spomenuo na početku. I nas trojica za sad radimo kao treneri, imamo tajnika kluba i ostale roditelje koji su tu uz nas, u biti svi smo kadar u klubu.
I evo, za kraj mogu postaviti brojna pitanja. Postavit ću jedno vezano uz vaše matično naselje. Organizirate li, planirate li u budućnosti, ako ne za sada, organizirati neki turnir ili prvenstvo kod vas? U Novom Čiču ne, zato što eto, ova dvorana naša nova malo nam je od osnovne škole, pa nam je malo mala za, ali 21.10. imamo naše prvo natjecanje, bit će u Velikoj Gorici. Mislim da će biti u dvorani srednje škole, ako se nešto ne promijeni pa bude u novoj sportskoj dvorani. U jednoj od te dvije će biti sigurno. 21.10. je to, sve vas pozivamo koji želite doći gledati judo, možete doći. Još ćemo mi to najavljivati naravno kroz naš program. Hvala vam lijepo. Hvala i vama. A evo i rezultata. U organizaciji judo kluba Dugave održano je natjecanje na kojem je sudjelovalo oko 390 natjecatelja iz Slovenije, Bosne i Hercegovine i Hrvatske. Judo klub Kokica sudjelovao je sa svojih 8 članova i osvojili su ukupno 5 medalja. Lovro Katalenić prvo mjesto, Frida Kacijan drugo mjesto, te treća mjesta Leon Perečinec, Lana Janković i Dženis Tašaković. Također su u subotu sudjelovali u noći borilačkih sportova u Velikoj Gorici, gdje su publici prezentirali judo i odradili demonstraciju sa starijim članovima. Head Trick, tjedni pregled sportskih događaja. Head Trick, pobjede i porazi, rezultati i medalje. Sportska emisija Radio Banovine, utorkom u 13:45. Head Trick.